Svaki proizvođač namještaja po mjeri trebao bi u svom radu koristiti softver za izradu namještaja. Danas u svakom poslu treba biti brz, temeljit i pouzdan, a u proizvodnji namještaja po mjeri je to posebno bitno. Ja sam Dejan, vi ste na kanalu Corpus RC, a danas ću pričati o 3 razloga zbog kojih treba nabaviti program Corpus. Jedan od najvećih izazova za svakog proizvođača namještaja po mjeri je vizualizacija. Naručitelj ili potencijalni kupac želi unaprijed vidjeti kako će završen projekt izgledati. Proizvođač, s druge strane, želi izbjeći bilo kakve nesporazume. Općem dojmu projekta najviše pridonose materijali i boje. Moguće je da zamisao iz mašte neće izgledati tako sjajno kad se prvi puta prikaže na ekranu. Osim toga, vizualizacijom se često pokaže kako prostor svojom veličinom ne dopušta ispunjenje svih želja. Crteži, skice i druge rukom zabilježene ideje često su površne i neprecizne. Dobar softver za podršku u izradi namještaja po mjeri mora imati mogućnost vizualizacije. Corpus RC u svojoj standardnoj i pro varijanti ima već ugrađen program za generiranje fotorealističnog prikaza. Rad s njime je jednostavan i najčešće se svodi na nekoliko klikova mišem. Bio je ovo prvi razlog za kupovinu Corpusa. Ako vam se sviđa, pritisnite tipku like ili sviđa mi se. Naravno da svakog kupca zanima koliko će izvedba njegovog projekta koštati. Da bi mu proizvođač dao ponudu s cijenom, mora znati svoje troškove. To su za početak troškovi verala, krojenja i rubnih traka, ali se ne smije zaboraviti na okov, bušenje ili neku drugu CNC uslugu. Poznavanje ulaznih troškova temeljni je zahtjev za izračun krajnje cijene projekta. Svi drvni centri u Hrvatskoj imaju već pripremljene svoje kataloge materijala, okova i usluga za program Corpus. Time omogućuju realni prikaz materijala u projektima i izračun troškova za naručenu robu i usluge. Napredniji korisnici će ulazne troškove nadoknaditi i cijenom svojih usluga. To mogu biti usluge sastavljanja, montaže ili prijevoza. Corpus RC u svojoj standardnoj ili pro varijanti omogućava korištenje službenih kataloga drvnih centara. Osim njih, korisnici mogu izrađivati vlastite kataloge materijala s cijenama i dodavati okov po svojim željama. Ovo je bio drugi razlog za kupovinu Corpusa. Ako i u buduće želite gledati ovakve uratke, pritisnite tipku pretplati se ili subscribe. Naručivanje materijala i usluga iz drvnih centara je faza u izradi namještaja po mjeri koja ne podnosi greške. Izračun krojne liste i pripadajućeg rubljanja, odnosno kantiranja, je proces koji zahtijeva strpljenje i puno vremena. Svaka pogreška koja se napravi u ovoj fazi plaća se novcem za novi materijal, novim troškovima prijevoza i produženjem vremena izrade projekta. Osim pogrešno izračunatih količina, desi se ponekad da se iz narudžbe izostave cijeli elementi namještaja, pogotovo ako su dodani u kasnijoj fazi. Sve su to greške koje su jednako neprihvatljive za proizvođača, koji će imati novčanu štetu, i za naručitelja namještaja, koje možda neće biti ispoštovani dogovoreni rokovi dostave i montaže. Kad se koristi dobar softver za izradu namještaja, narudžbe odjedanput postaju sekundarna stvar. Dobro određen dizajn elemenata i postavljanje komada namještaja u prostor je dovoljno da se krojne liste i narudžbe kantiranja obavljaju automatski. Corpus u standardnoj i pro varijanti ima ugrađenu funkciju kreiranja narudžbe za drvne centre. Pošto gotovo svi drvni centri u Hrvatskoj imaju program Corpus, naručivanje je brzo i jednostavno. Osim funkcije naručivanja koja je dogovorena s drvnim centrima, Corpus RC ima elektronske dokumente u Excel formatu koji mogu poslužiti za naručivanje u drvnim centrima koji ne prihvaćaju Corpusove standardne narudžbe. Prošao sam 3 razloga za kupnju Corpusa: vizualizacija, kalkulacija troškova i naručivanje. Ta 3 razloga zajedno imaju utjecaj na možda najvažniji faktor u proizvodnji namještaja po mjeri, a to je vrijeme. Korištenjem Corpusa, vrijeme potrebno za prezentaciju, kalkulaciju troškova i naručivanje se broji satima, a ne danima ili čak tjednima kao prije. Iskusniji korisnici programa Corpus mogu u istom danu poslati nekoliko vizualnih prijedloga za razne potencijalne kupce, napraviti kalkulacije troškova i u slučaju prihvaćanja ponude poslati narudžbe. Bilo je ovo sve za danas. Ako mislite da postoji još razloga za kupovinu Corpusa, napišite ih u komentarima. Naravno, javite se ako trebate dodatnih pojašnjenja. Pozdrav do iduće emisije.